Od ovih mladih ljudi, njihovog voditelja Frajoze Radoša Đoke i brojnih donatora, potekla je rijeka ljubavi prema svima onima koji su bili ili su i danas u potrebi. Prikupljenu hranu i higijenske potrepštine vrijedne ruke redovito dostavljaju onima o kojima skrbe. Na području općine Tomislavgrad pomažemo oko 200 obitelji, a sve ukupno je 354 obitelji trenutno, međutim taj broj varira. A najsretniji su kada te obitelji stanu na noge. U proteklih 25 godina bili su i graditelji. Samo da je 28 objekata izrađeno, što iznova, što obnovljeno, mislim da je dovoljno stvari. Sve to ne bi bilo bez pomoći dobrih ljudi koji su nas i večeras evo ovdje dočekali i pomogli da je ova večer bude zaista jedna večer ljubavi, prijateljstva. Kapljice su se iz Bosne i Hercegovine preselile i u Afriku. Zaštićenice sirotišta u Beninu pronalaze kumove koji im osiguravaju sredstva za život i školovanje. Do sada je završilo neki 10-ak, a trenutno školujemo u Beninu 61 curicu i dečka, dakle tu ima i curica i dečki, i u Boliviji imamo 26 kumova. Mara Čujić je kuma dvijema djevojčicama. Nedavno se vratila iz drugog posjeta Africi. Ja sam sva sretna kad vidim kako rastu, kako im je i tako. I uvijek me poteže da iđem i da vidim i sve. I rekla sam ako Bog dadne zdravlje, jer sam ja malo još i starija, da ću opet ići, pa šta god Bog dadne vidit ćemo kako će biti. Uz Maru su mjesec volontirale još 4 djevojke, među njima i mlada Duvanjka, aktualna Miss Hrvatske. I prvi dan je nekako to sve sjelo na svoje, jer su oni stvarno jako otvoreni po pitanju socijalnog života, jako su otvorene, tako da zbližile smo se odmah i teško je bilo na samom povratku kući se odvojiti od njih. Na proslavu je došao i velečasni Odilon Singbo, osnivač sirotišta za djevojčice u svom rodnom Beninu. Za Fra-Đoku kaže da je Sveti Franjo, a susret dvojice prijatelja poseban je. Posebna je i nada sve emotivna bila i proslava četvrtstoljeća postojanja duvanjskih kapljica, koje su i ovu večer iskoristile za prikupljanje donacija za pomoć potrebnima.